Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda. Osnovno značenje genitiva sa prijedlogom do odnosi se na blizinu dva predmeta, kada se jedan kreće prema drugom kao granici kretanja. Na primjer, došli smo do ruba provalije. Kako granica kretanja može biti fiksirana i prijedloško-padežnom konstrukcijom, prijedlog do često stoji i uz takve izraze. Na primjer, popeli su se do na vrh brda. Genitiv sa prijedlogom do može imati i vremensko značenje, na primjer, sve će biti poznato do petka. I vremenska granica može biti fiksirana prijedloško-padežnim izrazom, pa do i u vremenskom značenju često dolazi uz takve izraze. Na primjer, sad imamo novaca do iza Božića. Genitiv sa prijedlogom do upotrebljava se i kad se govori o privremenom boravku u blizini nekoga ili nečega. Na primjer, otiđi do tetke i reci joj da dođe. Upotrebljava se i u značenju načina. Cijel dan smo se smijali do suza. Genitiv sa prijedlogom do označava i izuzimanje. Na primjer, ona nema nikoga do tebe. Tako se može iskazivati i značenje suprotno izuzimanju, to jest značenje obuhvatanja, kao na primjer, popili su sve do potonje kapi. Sa prijedlogom do javlja se i genitiv sa uslovnim, pogodbenim značenjem, tipa oni su krivi, nije do mene. Prijedloško-padežne konstrukcije sa prijedlogom do uz brojeve predstavljaju posebnost usmenog narodnog stvaralaštva, to jest epskog pjesništva. U njima taj prijedlog funkcioniše zapravo kao intenzifikator. Na primjer, u rečenici on ponese do 3 vreće blaga. U takvim izrazima prijedlog do često se i udvostručuje, na primjer, pa ga čeka do 2 do 3 dana. Prijedlog do upotrebljava se i uz glagole sa prefiksom do, kao što su doći, došetati, doteturati, dopuzati, dorasti, doćerati, dogurati i sl. Na primjer, od nje se nije moglo doći do riječi. To važi i za neke druge glagole koji nemaju prefiks do, kao što su držati ili biti stalo. Na primjer, držala je do sebe, nije mu stalo do nje. Crnogorski bez predrasuda. Osnovno značenje genitiva sa prijedlogom do odnosi se na kretanje jednog predmeta prema drugom kao granici kretanja. Na primjer, došli smo do ruba provalije, buka se čula do neba, lutali su od nemila do nedraga. Kako granica kretanja može biti fiksirana i prijedloško-padežnom konstrukcijom, prijedlog do često stoji i uz takve izraze. Na primjer, popeli su se do na vrh brda. Njihov smijeh čuo se do iza kuće, dopratio ju je do pred kuću. Genitiv sa prijedlogom do može imati i vremensko značenje, na primjer, sve će biti poznato do petka, šetali smo do jutra, završit ću sve obaveze do jeseni i tako dalje. I vremenska granica može biti fiksirana prijedloško-padežnim izrazom, pa do i u vremenskom značenju često dolazi uz takve izraze. Na primjer, sad imamo novaca do iza Božića, ostali smo tamo do poslije ponoći, zadržali smo se do pred mrak. Genitiv sa prijedlogom do upotrebljava se i kad se govori o privremenom boravku u blizini nekoga ili nečega. Na primjer, otiđi do tetke i reci joj da dođe, svrati do komšije i odnesi mu novine, pođi do brata da vidiš kako je. Upotrebljava se i u značenju načina, kao na primjer, cijel dan smo se smijali do suza, trčali smo do iznemoglosti. Genitiv sa prijedlogom do označava i izuzimanje. Na primjer, ona nema nikoga do tebe. Nijesu ništa jeli do hljeba i vode. Tako se može iskazivati i značenje suprotno izuzimanju, to jest značenje obuhvatanja, kao na primjer, potrošio je platu do posljednjeg centa. Plakali su svi do jednoga. Sa prijedlogom do javlja se i genitiv sa uslovnim, pogodbenim značenjem tipa da je do njega, sve bi bilo drugačije. Uradili smo sve što je do nas. Prijedlog do upotrebljava se i uz glagole sa prefiksom do, kao što su doći, došetati, doteturati, dopuzati, dorasti, doćerati, dogurati i sl. Na primjer,
nije se moglo doći do riječi. Došetao je do parka. Dijete je dopuzalo do njih. Taj će sigurno dogurati do ministra. To važi i za neke druge glagole koji nemaju prefiks do, kao što su držati ili biti stalo. Na primjer, držala je do sebe, nije mu stalo do nje, nije njima do nauke. Crnogorski bez predrasuda. Naravno da govorim crnogorskim jezikom, jer mi smo konačno i dobili svoju državu, tako da je red da imamo svoj jezik. Naš sagovornik je jedan od trojice heroja crnogorske nacije. Alpinista Marko Blečić sa dvojicom kolega 23. maja 2010. ostvario je san mnogih planinara. Osvojio je najviši planinski vrh na zemlji, Mont Everest, visok 8848 metara. Njihovom zaslugom na krovu svijeta zavijorila se crnogorska državna zastava. Za Blečića jednako je važno što po crnogorskom pravopisu konačno može da napiše sva slova koja izgovara. Evo, što se tiče crnogorskog jezika, ja pružam tome punu podršku jer konačno smo dobili zvanično svoj jezik da možemo da koristimo sva slova koja izgovaramo. To se mene lično dopada i podržavam jer ja inače u svom govoru za neke riječi kao na primjer šutra i to govorim stalno i drago mi je radi uvođenja crnogorskog jezika i pružam veliku podršku tome. Crnogorski bez predrasuda. Ideja crnogorskog jezika je za mene jako bitna, zato što imamo svoju državu, bitno je da imamo svoj jezik. Ja ću samo reći jednu stvar, Krlože je rekao, postoji jedan jezik, a pravo je svakog naroda da ga nazove kako želi. Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i šetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda.